detalj, ta crna kutija definicija i uvjerenja od informacija koje dobiva kroz osjetila napravi vibraciju. I sve ovo ispod, znači ova cijela siva kutija, sad ćemo mi izanalizirati, je posljedica vibracije. A vibracija je posljedica, ili frekvencija, kako god hoćete, je posljedica filtera koji se zove definicija uvjerenja. Vratit ćemo se na 5 minuta, samo da prođemo ovo znači do kraja. Znači, vibracija kreira emocije. Ovo je ključno za današnje predavanje. Emocije ne nastaju u vakumu. Nisi ti ljut bez razloga, nisi ti tužan bez razloga, nisi ti nervozan bez razloga, nisi ti sretan bez razloga, nisi ti entuzijastičan bez razloga. Zapravo emocija je interpretacija organizma, znači fizičko tijelo interpretira vibraciju na način da ti da emociju. I danas kad prođemo i shvatimo kako to radi, mi ćemo to iskoristiti. Jer dok god to ne razumiješ, dok ne razumiješ kako se emocije uopće oblikuju, onda ne možeš njima ni upravljati. Kad shvaćaš mehanizam kako emocija nastaje, onda možeš otići na izvor gdje je problem nastao i popraviti ono što treba popraviti. Onda to doslovno bude kao da imate veš mašinu koja ne radi najbolje. Zašto ne radi najbolje? Jer je puko remen, zamijeniš remen, veš mašina radi. Okay. Ali ako ne razumiješ kako veš mašina radi, ako ona ne radi, možeš samo gledat. Znači, emocije nisu ništa drugo nego interpretacija, znači tijelo interpretira vibraciju, frekvenciju u kojoj se ti trenutno nalaziš. A ta frekvencija je oblikovana samo jednom kućicom, a to su definicije i uvjerenja. Nema veze sa osjetilima. I, dakle, jedna te ista situacija, jedna osoba će je percipirati kao strašnu, kao reagirat će strahom, a druga će reagirati uzbuđenjem. Otiđite u bilo koji Luna Park i otiđite na roller coaster i tamo ćete shvatiti da ima ljudi koji jedva čekaju da se ukrcaju na taj vlakić, ima ljudi koji se ne bi to napravili da ih ubiješ. To nema nikakve veze sa samom situacijom, to ima isključivo veze sa kroz kakve definicije i uvjerenja ti provlačiš tu situaciju. Situacija je ista.